Lepo vás pozdravljam, dragi prijatelji, drage prijateljice, sestri, brati. Idemo opet našu malu meditaciju. Počnemo ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mi smo u sredini odmora ili ovih mjeseca, kje za mjesece odmora razumijemo ili vidimo. Svjetak svjete Ane su ovog dan. Pak vam želim malo radosti dat i neka va meditacija vam malo pomore da lagi odmorimo, da bolje znamo odaknuti u gospodinu. Na početku neka stoji jačka kakav prijatelj je Jezus. Se smijemo zaufati. Na Boga se smijemo nasloniti. On nam je jakost. Tako nas tu uči prorok Jezaja, kad piše: Bog se ne utrudi, niti je mlahav. Neizmjerna je njegova razboritost. On daje snagu, moć utruđenomu, jakost mlahavomu. Mladići se utrudu i omlahavu. Mladi ljudi se potpiknu i padaju, ali ki se ufaju u gospodina, oni vadu moć i snagu. Krijaljuti im rastu kod volom. Bižu i ne utrudu se. Hodu i ne omlahavu. Do si to ne želi da bi tako bilo. Do si ne želi da ima tu moć kad nas drži, kad ta moć kad nam pomore, da znamo druge ohrabrit, da znamo drugim pomoć, da znamo drugo razveselit, da im znamo žitak lipše načinit. Neka bude tako s nami. Bog s nami i u nami. A nalog gospodina, to znamo si, je da služimo, da se zalažemo za drugoga, za društvo, da smo ovdje za druge. Tako je sve Bog i sam očitovao, ne? Ja sam ta ki sam za vas. To je sredina naše vjere, bit naše vjere.
zato je i čovjek nastao. U Međugorju sam čuo ove lipe riči, bilo jače, ja sam malo drugačiju melodiju dao, ali kad ne mogu dat, iako još nije gotova, još moram djelat na nju, ali ganulo su me te riči, gospodine, pomozi nam da te, da tebe ljubimo sve već, gospodine, pomozi nam da se, da sebe ljubimo sve već. To moram pojet jedno, va drugo. Ljubit Boga, ljubit bližnjega. Ljubit Boga i ljubit sebe. To ide jedno, va drugo. Kod sam rekao, ljubiti Boga, ljubiti čovjeka, ljubiti bližnjega, to se ne da dijeliti. Veća ljubav Bogu, pjele i veće ljubavi bližnjima. Neka bude i obrnuto. Neka nas Bog najde tako pripravno. I kod sam joj rekao, ove dane svećujemo svijetu Anu, 26. juli. Svijeta Ana, majka Divice Marije, onaka u tihom dijela, u pozadini dijela, a lipe se u riči svjetoga štijenja na svjetak svjete Ane, pa je čujemo štijenje s knjige Izrek. Gdua će najti velu ženu? Ona je već vridna nego djunje. Srce nje muža za ufa se vanju, neće mu menkati dobitka. Ona mu čini samo dobro, a nikad zlo. Sve dane žitka svojega. Skrbi se za vunu i lan, posluje marnimi rukami. Hvalite ju zbog sada nje ruk. Neke u slavu na varoški vrati nje tijelo. Da budimo tako ti tihi delači u pozadini, ki si nismo preškoda za nijedan posao u službi drugoga, iako je bar kako teško. Ako znamo pomoć, drugo je razveselit, drugo bom biti na batrenje. Molimo tako sad skupa. Za sve ljude ki su u službi druge, ali molimo i za onih kim je teško, ki trebaju našu pomoć, našu molitvu, ki trebaju našu batrenje. Molimo posebno i za mir. Znamo, dobro koliko ne mire širom svita. Neka Bog gane naša srca da i mi znamo pomoć boljemu žitku. Oče naš, ki si na nebesi, svjeti se ime Tvoje, pridi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svaki danji daje nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnikom našim. I ne zapeljaj nas va iskušavanje, nego oslobodi nas od zla. A Tvoje je kraljevstvo, slava i moć na sve vijeke. Zdrava Marija, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blažena si među nami, blažen je sad utrobe Tvoje Jezus. Svjeta Marija, Mati Božja, moli za nas grišnike,
sada i va udi smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svjetomu, kao je bilo na početku, tako sada i svagdar, na sve vijeke vijekov. Amen. I tako na koncu neka stoji jačka o svjetoj Ani. Lipo vas tako pozdravljam i neka nas čuva, pjelje i blagoslovi, ohrabri, blagotazi, Sin i Duh Sveti. Hvaljen budi Jezus Hristus.